Ja sam Ivan oduševljen. Ona je stvarno kao osoba super, pjevački je. Znači ja sam svaki put, mene je teško inače rasplakat kad neko pjeva, ali ja se naježim od glave do pete. A Ilma je, pa na stiđu, ja bih rekao da se čini možda čak dosta hladno, ali ovako kada ju poznaš zapravo je jako draga i smiješna cura. Ako Ilma ima slabu točku, ne pokazuje je, tako da skriva to pametno i vješto. Nju kao i Lorenu stvarno gledam kao veliku konkurenciju. Ima jako specifičan i jak vokal, svašta može sa njim. Tako da eto, to će biti, mislim da će to biti najveća borba. The whispers in the morning of love and sleep in time. Rolling by like thunder now, as I look in your eyes, I hold on to your body and feel each move you make. Your voice is warm and tender. A love that I could not forsake. Isuse Bož. 'Cause I'm your lady and you are my man. Bravo. Koliko je ovo bolje nego da bih pjevala prvi. Whenever you reach for me. Ne bolja, nego sad ću vam pokazati, samo malo. Draga Ilma, puno ti hvala na predivnoj izvedbi. Žak, možeš biti ponosan. Molim te, odmori se kratko u backstage-u. Sljedeća nam pjeva. Bok, Ilma.